Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u emisiju Šibenik u sridu. Moj današnji gost je Edi đelalija trener Građanskog kušarkaškog kluba Šibenka. Dobro nam došli. Hvala vama i dobro vas naš. Za početak treneru čestitamo na pobjedi protiv Alkara. Bila je to treća uzastopna pobjeda u prvenstvu i čini se da se dižete nekako za ovaj zadnji dio prvenstva. Dobro, hvala na čestitkama, evo već je tu nekoliko dana poslije te utakmice, mi smo to absolvirali, jednostavno nemamo vremena, već nas čeka za par dana nova utakmica. Pa eto, jesmo, mislim da se dižemo, da smo u jednom flowingu, što kažu Amerikanci, znači u jednom tekućem sustavu, nemamo sad nekakvih grešaka, ozljede su iza nas, svi smo kompletni i u tom, tom smislu, tom pogledu je rezultat svega toga, ove tri pobjede, pa čak i onaj poraz protiv Cibone u kupu u Zadru, mislim da smo odradili na jednom vrlo visokom nivou, tako da imamo poprilično kontinuirani, dobar, pozitivan nivo forme, već poprilično dugo traje. Vratit ćemo se još malo unatrag i pobjeda nad Splitom u pretprošlom kolu jako je odjeknula. Je li ona dala nekako dodatno samopouzanje igračima? Pa jeste, ja vam to evo direktno s treninga mogu reći da je atmosfera fenomenalna, da igrači su i kao i mi stožeri, kompletan klub i naši navijači, svi zadovoljni, sretni, pobjedili smo ekipu koja je rang, koja igra rang takmičenja iznad nas, koja je u ovom svom rosteru ima evo, sigurno 10 podjednakih igrača, a ušli smo hrabro, motivirajuće, visoko skoncentrirano do kraja utakmice, mi smo tu utakmicu pobjedili zasluženo, mislim da je odjeknulo javnosti, a je nama dala postrek za daljnji rad. Apsolutno. E, jako hvalite Jakova Vladovića, koliko je on važan za umomče? Pa definitivno, znate šta, ovaj, on je i doveden ovdje, ne samo da on nama rezultatski pomogne, već i iz razloga da on radi obuku i pomaže obuci mladih igrača. Pogledajte, na toj kritičnoj poziciji općenito u Hrvatskoj, na poziciji playmakera, jer nam je to kritična na nacionalnoj razini. A on je jedno iskustvo koje nam daje nemjerljivo i većina klubova u Hrvatskoj i kako zna tko je on i što je on sve prošao kroz ABA ligu i kroz klubove koje je dao. On je jedan pokretač, on je naša snaga, on je moja produžena ruka na, na, terenu i sve ove utakmice i ove partije koje on pruža, mi smo svi iznimno zadovoljni i kako pomaže. Definitivno je vođa ove ekipe. U zadnje vrijeme u prvoj petorci je i od Vladovića 20 godina mlađi Tomislav Ivišić. Dakle, držite se one kako je spoj iskustva i mladosti nekako dobitna kombinacija. Pa upravo to, recimo, na pres konferenciji posle utakmice, uh, posle Splita, ljudi su nam jednostavno davali puno čestitki i ti novinari i ti mediji dole iz Splita. Jednostavno su uh, više zamjerke bilo i igračima Splita kako to da čovjek od 37 godina sada tako dominira ligom. Ja kažem da, između ostalog, da upravo jedna koincidencija je ta da on pa, u, sparira na treningu uh, s jednim na toj poziciji, to je Juraj Pladin, znači na toj poziciji on igra u, i razvija igru visokog igrača Tomislava Ivišića, što se igrači u 16 godina. Znači, to je razlika, to je nešto što se zapravo i oni i mi moramo zapitati zašto je to tako u klubu nekako stalno ističete kako je razvoj mladih igrača jednako važan ako ne i važniji od samog rezultata koliko je teško istodobno ganjati rezultat i razvijati mlade igrače pa gledajte i knjige su napisane o tome i puno stručniji kvalitetniji i stariji treneri od mene su znali dosta analiza napraviti naravno da klub koji ima to da jednostavno ne smije ispustiti iz iz ruka takvu situaciju da imamo potentne talentirane igrače na, na, nivou reprezentacije Hrvatske. I da i mi kao klub moramo dati sve i omogućiti sve da oni stasaju kako treba. Jednostavno Šibenka kroz svoju svoj povijest bila poznata po izbacivanju mladih igrača. Mi znamo da je najsvježiji taj primjer definitivno je naš Dario Šarić koji je nba -u. A mi na tom putu nastavljamo i nećemo stat. Naravno da mi treneri imamo jedan veliki utek tu, da mi istodobno i moramo i njih razvijati jednostavno da s njima čak i s njima ulog ulog odgovorni ulog u igri pokušavati dobivati utakmice e, Toni Unakić u svi predviđaju veliku igračku karijeru je li on prerastao šibenku kao što neki tvrde e, Ja mislim da je ja mislim da je, jer u ovom trenutku uh, Toni i svojom igrom i svojim karakterom i ulogom koji on daje ovoj ekipi definitivno pokazuje. Naravno da tu mi koji smo unutra direktno vezani i involvirani u svakodnevni rad s njim, mi to znamo, a kamoli ne ljudi koji nas sa strane gledaju od vrhunskih trenera do, do trenera reprezentacije koji na dnevnoj bazi u komunikaciji sa mnom, baš upravo vezano jer prati njega i neke igrače Šibenke gdje su pozitivne kritike nakon svake utakmice i to znači na puno, a i njemu samom je definitivno Toni je zaslužio korak više. Pred vama je gostovanje u Osijeku, bit će to dvoboj za peto mjesto u oči trećeg kruga premijer lige. Možete li im uzvratiti za poraz na Baldekinu? Mi kad imamo neke kratkoročne planove, a to, to nam se upravo dešavalo recimo sa Splitom, Alkarom i, Osijekom, upravo je taj segment, s obzirom da su nas oni u prvom dijelu dobili 1-0 i da i mi želimo revanširati, da je u drugom dijelu, a, ako mi to napravimo, a sa Splitom i, Alkarom smo napravili, da se revanširamo 1 na 1 i očekuje nas taj Osijek, upravo iz tog razloga da u treći krug ne uđemo sa 0-2. A, taj treći krug se bira upravo na osnovu plasmana i ovo jedino u ovom trenutku što je nama bitno možda naša interni cilj, a to je da ukoliko mi pobjedimo Osijek van, M se izjednačimo s njima, M fokusiramo se na bolju poziciju u playoffu, je to da upravo u trećem krugu ne idemo opet u Osijeku u goste, jer ako izgubimo od njih, onda mi jednostavno opet ćemo u tom trećem krugu, jer je to poludirigirano, opet ići Osijeku u goste, a popriličan je dalek put i težak put za igrače. Da, da možete birati koga biste radije u četvrsinalu doigravanja Split ili Goricu? Pa sa, sa stajališta ovako nekako tradicije, tradicije, svi znamo da svi gledaju i Split i Zadarci Bonu kao klubove koji su nominalno i po imenu i po, po svemu tome, po svojoj povijesti su klubovi koji definitivno će biti u polufinalu, finalu, jer niko ne, ne govori o Gorici kao malom klubu koji je napravio vrhunske stvari. Sa dobrim trenerom i sa jednim rosterom u kojem u ovom trenutku ima 4 do 5 igrača koji igrali ABA ligu i iz tih razloga Gorica uz jedan kontinuitet ima dobar, dobar. Dakle, bitno je da taj playoff koji se igra za mjesec i pol dana da, da vidimo u tom trenutku tko će biti u formi, da li će to biti split, da li će Gorica, pa da idemo na ono koji je u trenutno u slabijoj formi. Naravno da nećemo birati, naravno da mi želimo pobijediti svaku utakmicu, ali u u ovom trenutku je teško odgovoriti na to pitanje. E, Moje posljednje pitanje taknuće se nekakvog finalnog dijela. Može li Šibenka barem do polufinala play-offa, odnosno koji rezultat bi vas u konačnici zadovoljio? Dobro, mi u ovom trenutku, kad kažemo da smo na sredini tablice u ovom trenutku i kako stvari stoje, kako se odvije kroz treći krug, prateći i ostale, definitivno tu ćemo negdje biti gore, dole, jedno mjesto. Jednostavno, znate da, da ekipe koje su iznad nas, pa čak i Osijek u ovom trenutku i Gorica i sve ostale ove tri aba ligaške ekipe su ekipe koje imaju u svom rosteru 10 do 12 jednako kvalitetnih igrača i zato nisu oni slučajno tu i zato njihove pobjede nisu slučajne pobjede mi smo sve ovo dole što ispod nas apsolvirali pokušat ćemo se jednako vrijednim i kvalitetnim ekipama suprostaviti na najbolji mogući način e, vidjet ćemo gdje će nas odvući do kraja mi imamo u svom rosteru ono šest dobri kvalitetnih igrači, šest mladih igrača pa ćemo ako kao što znate treći krug se igra srijeda subota i tu stvarno profiliraju i jednostavno profitiraju ekipe koje imaju u svom rote širi Širu, širu, bazu, širi kvalitetan roster, veći broj igrača koji će moći izdržati taj težak ritam koji se igra svaka tri dana, dok mi ekipe koje imamo manji broj kvalitetnih igrača ćemo malo se ipak morati mučiti poprilično. Naravno, želje su da idemo što više, što dalje, da pokušamo iznenaditi opet još nekog velikog, ne robujemo nikakvim nizovima, negativnim, pozitivnim, idemo iz utakmice po utakmicu pa ćemo vidjeti gdje će nas to dovesti. Uh, uz želje za što boljim rezultatima Šibenke, treneru hvala što ste bili naš današnji gost. Hvala vama što ste me pozvali u ovom studiju i hvala na pozitivnoj atmosferi koju gajite prema našem klubu i našim rezultatima. A hvala i vama poštovani gledatelji što ste bili uz još jednu emisiju Šibeniku sridu. Vidimo se za dva tjedna, lijep pozdrav! Hvala vam što ste pogledali ovaj video, a ako vam se svidio stisnite nam like i pretplatite se na naš kanal Šibaj TV. Naravno pratite nas i na društvenim mrežama, na Facebooku i na Instagramu i do sljedećeg gledanja. Vidimo se!